Zbor zborila gospoda hrišćanska kod bijele crkve Gračanice. Bože mili, čuda velikoga, kud se đede car Nemanje blago, 7 kula, groša i dukata, tu se desi Nemanjiću Savo. Pa govori gospodi hrišćanskoj: Oj Boga vam, gospodo hrišćanska, ne govorte o mom roditelju, ne govorte, ne griješite duše. Nije babo raskovao blago na nadžake ni na buzdovane, ni na sablje ni na bojna koplja, ni dobrijem konjma na rahtove, već je babo potrošio blago na 3 slavna srpska manastira. Jednu babo sagradio crkvu, bijel vilandar na sred gore svete, krasnu slavnu sebe zadužbinu, vječnu kuću na onome svijetu da se njemu poje liturđija, onog svijeta kao i ovoga. Drugu babo sagradio crkvu Studenicu na Vlahu Starome, krasnu slavnu majci zadužbinu, svojoj majci carici Jeleni, vječnu kuću na onome svijetu da s njojze poje liturđija onog svijeta kao i ovoga. Treću babo sagradio crkvu u Mileševku na Hercegovini, krasnu, slavnu Savi zadužbinu, vječnu kuću na onome svijetu da si i s njime poje liturđija onog svijeta kao i ovoga. Ostaloga što preteče blaga, ostalo je blago poharčio, zidajući po kalu kaldrme i gradeći po vodma ćuprije, dijeleći kljastu i slijepu, dok je duši mjesto uhvatio, 7 kula blaga poharčio. Eto, babo kod poharči blago. U glasu viknu gospoda hrišćanska: prosto da si Nemanjiću Savo, prosta duša tvojih roditelja, prosta duša, a čestito tijelo, što nosili svjetlo vam bilo, što rodili sve vam sveto bilo, i što reče gospoda hrišćanska na sastanku kod bijele crkve, što god rekli, kod Boga se steklo.